Ja sam Rijad Iširlija i režirao sam film Brzina laži. Film su snimali za vrijeme pandemije pa nam je bilo malo otežano zbog propisanih mjera, ali smo ipak to učinili, po mom mišljenju, uspješno. U filmu smo pokušali prikazati koliko se zapravo lažne vijesti šire putem interneta i koliko ljudi povjeruju u sve što čuju samo zato jer je to izjavio neko poznat. Film nema namjeru nikoga uvrijediti, cilj nam je nasmijati publiku i pokazati koliko zapravo svi mi možemo ponekad biti naivni.